Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što smo izdvojili. Sabor potvrdio Ivana Anušića za novog ministra obrane. Održana prva sjednica vlade s novim ministrom obrane. Gradonačelnik Tomašević u odronu na Jakuševcu. Nema opasnosti za građane. Hrvatski sabor potvrdio Ivana Anušića za novog ministra obrane i potpredsjednika vlade, nakon čega je Anušić položio prisegu da će dužnost obnašati savjesno i časno uz poštivanje zakona i ustava. Dobio je glasove 77 od ukupno 151 saborskog zastupnika. Protiv je glasovalo 55 zastupnika, a suzdržanih nije bilo. Očekivano raspravu uoči glasovanja o novom ministru obilježili su vulgarni izrazi, seksističke izjave i uvrede s obje strane. Danas je ovim glasovanjem prije nekoliko minuta i završilo formalna procedura imenovanja mene kao novog potpredsjednika vlade i ministra obrane. Kao što sam rekao i na odboru jučer, spreman sam preuzeti dužnost. Nakon ovoga idemo upravo na to, idemo na preuzimanje dužnosti predaju Ministarstva obrane. I sve ono što sam u govoru jučer u odboru kroz 3 sata i 15 minuta ispitivanja i komunikacije sa članovima odbora za obranu i onima koji su prisustvovali, sam i rekao. Ne bi se sada naravno ponavljao. Nastavak onoga što je započeto, to je završetak isporuke Rafala koji u idućoj godini i onu godini poslije te nam stižu. Završetak isporuke Black Hawka, američkih borbenih helikoptera, oklopnjaka tipa Patrije. I svega onoga što je započeto. Znači, ključno je dovršiti sve to što smo radili, nastaviti naravno klasičnu suradnju, klasičnu odličnu suradnju sa našim strateškim partnerima, sa našim saveznicima, naravno u sklopu NATO saveza i početi rješavati eventualno probleme koji su se bili na dnevnom redu, koji nisu se stigli riješiti, ubrzati rješavanje tih problema, prvenstveno kad govorimo o brodovima ratne mornarice, Hrvatske ratne mornarice i isporuke tih brodova, konkretno govorimo o 4 broda. I završetak projekta koji je prije jedno 6-7 mjeseci bio najavljen, na to je vraćanje Hrvatske vojske u Beli Manastir i sve ono što se tiče na kraju krajeva Hrvatske vojske. Apsolutno me sve zanima, želimo unaprijediti hrvatskog vojnika, hrvatsku vojsku. Kontrola ili nekontrola, to uopće nije bilo tema, niti to uopće problem. Znači, ja sam moje stavove jasno iznio, iznosim ih i dalje. Ja nisam solo igrač, ja sam timski igrač, ja sam član ove stranke, imam obaveze prema strancima, obavezu prema vodstvu stranke, imam obavezu naravno i prema onima koji su me birali i ja radim najbolje što mogu i umijem i znam. Znači, nema nikakve kontrole ili nekontrole, nema nikakvog iskakanja iz nekog kolosijeka ili stavljanja mene blizu sebe da ne bude nekih problema. Mi smo 4 ili 5 mjeseci praktički do parlamentnih izbora. Ako sam ja do sada bio na poziciji koji sam bio, i možemo onda reći sada, kako vi to tumačite, da onda nisam bio pod kontrolom, jer, a sada jesam, nema nikakve logike. Ono što je, zbog čega sam ja danas ovdje pred vama, je to, nažalost, tragični događaj koji se dogodio sa bivšim ministrom i sa stradalom osobom, smrtno stradalom osobom. Nažalost, ta tragedija je dovela do situacije da sam ja došao danas ovdje. Andrej Plenković okupio je danas svoj ministarski dream team na redovitoj sjednici vlade, a posebno istaknuo novog igrača u ekipi, Ivana Anušića, svježe potvrđenog ministra obrane i potpredsjednika vlade. Evo detalja. Premijer Plenković uvjeren je da će Ivan Anušić sjajno voditi MORH i dati svoj doprinos vladi. Ja mu se na tome zahvaljujem i želim mu dobrodošlicu u vladi Republike Hrvatske. I siguran sam da će i temeljem svog političkog iskustva u dosadašnjem radu i kao župana Osječko-baranjske županije, kao zastupnika u Hrvatskom saboru, načelnika općine Antunovac, ali i čovjeka koji je bio dragovoljac Domovinskog rata, sudionik Domovinskog rata, hrvatski branitelj, i to još od dobi kada je bio maloljetnik, itekako pridonijeti radu vlade i voditi na najbolji mogući način Ministarstvo obrane. Zahvaljujem prvenstveno na potpori, na čestitkama kojim ste mi uputili. Rano jutros premijer je zajedno s ministrom zdravstva Vilijem Berošom posjetio i bivšeg ministra Marija Banožića u Osijeku, gdje se i dalje oporavlja na intenzivnoj njezi. Koji je i dalje naravno teško ozlijeđen i nalazi se u jedinici intenzivne skrbi, ali se prema informacijama liječnika postupno oporavlja i mi mu želimo brz oporavak. Osvrnuo se premijer na zahtjev za glasanje nepovjerenja ministrici poljoprivrede Mariji Vučković,
naglašavajući da se epidemija smiruje, te najavio dodatne mjere vlade za nadoknadu štete. Prema prognozama Europske komisije, pak Hrvatska očekuje snažan rast BDP-a. Sličan samo Malti, pa premijer Plenković planira iskoristiti europske fondove kako bi potaknuo gospodarski oporavak. U vezi s povjerenjem u javne financije istaknuo je otvorenost trezorskih zapisa za građane, do sad uplaćenih 492 milijuna eura od 25 tisuća građana. Riječ je o još jednom važnom projektu gdje smo kao vlada pokazali da sa prinosom godišnjim od 3,75%, koji je čak viši nego dvogodišnji prinos na državnu obveznicu, nudimo našim građanima način da ulože svoj novac, iskažu povjerenje prema državi, prema njenim financijama i time dobiju bolje uvjete nego što bi dobili na primjerice štednju u bilo kojoj od komercijalnih banaka. A dotaknuo se i dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Vukovar za sve svetinja, on je simbol otpora, on je svjetionik hrvatske slobode. I stoga želim naglasiti da Vukovar, koji ima posebno mjesto u srcu svakog Hrvata, treba biti mjesto zajedništva, a ne pogubnih podjela, treba biti mjesto pijeteta, a ne nedostojnog huškanja, treba biti mjesto dostojanstva, a ne politikanstva i treba biti mjesto nacionalnog jedinstva, a ne lokalnog svojatanja. O odronu na odlagalištu Jakuševec konačno se oglasio i gradonačelnik, koji smatra kako nema nikakve ugroze za stanovnike metropole. S njime se ne slažu aktivistica Mirela Mikić i predsjednik udruge Ekologija grada Josip Pavlović, a mi smo provjerili što kažu stanovnici novozagrebačkih naselja. U subotu su se pojavile prve snimke i slike odrona na odlagalištu Jakuševec. Nakon jučerašnjeg pisanog priopćenja iz grada, gradonačelnik danas prvi put komentira situaciju. Nikakvih povećanih vrijednosti nije bilo, nikakvih nije bilo ugroze za građane, bilo u okolici Jakuševca, bilo u cijelom gradu, nikakve isto tako štete nije nastane na strojevima, nikakvih ozlijeđenih ljudi nije bilo. Radi se naime o plohi koja je započela sa radom, odnosno odlaganjem, još 2017. godine i koja se već neko vrijeme ne koristi. Isto tako, privatne tvrtke su te koje zapravo održavaju odlagalište Jakuševec na temelju javne nabave i rade to već duži niz godina, tako da će ova sigurno ovi izvidi koji su u tijeku od strane Državnog inspektorata, ono što nas isto zanima, kako je do toga došlo i kako se to više nikad ne ponovi. Da se to neće ponoviti, nije siguran predsjednik udruge Ekologija grada Josip Pavlović, koji smatra da je u cijeloj situaciji ipak trebalo obavijestiti građane. Pa neupitno da postoji ugroza, neupitno da je došlo do ekološkog incidenta na odlagalištu otpada na Jakuševcu i da je sukladno tome grad trebao odgovorno postupiti prema pravilniku o postupanju u takvim situacijama. Trebalo je prvo obavijestiti građane da se uopće nešto dogodilo, što je u potpunosti izostalo, reći, objasniti što se dogodilo, zbog čega, objaviti javno rezultate istraživanja koja su navodno provedena taj dan da se vidi da li je bilo ikakvog zagađenja zraka, tla, podzemnih voda. Dugotrajnu problematiku Jakuševca jako dobro poznaje Mirela Mikić, bivša vijećnica Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb Istok, aktivistica te stanovnica Dugava. Dakle, ugroza postoji ne zato što je to danas, sutra ili je bilo zadnjih 7 dana da nam smrdi. Nama smrdi kontinuirano. 2/3 dana u godini naš zrak je otrovan. Prema tome, ne moraju to biti nekakve visoke koncentracije bilo kojeg onečišćivača, nego je poanta u tome da je to kontinuirano. Dakle, mi ne možemo prozračiti stanovine, mi ne možemo normalno živjeti. Mikić ističe kako je ovo posljedica neadekvatnog gospodarenja otpadom koje traje još otkako je Hrvatska osnovana. Ja sam tražila i danas sam poslala dopis svim medijima da tražim prije svega izvanrednu sjednicu gradske skupštine, ali isto tako izvanrednu sjednicu nadležnog saborskog odbora za zaštitu okoliša i prirode, gdje je predsjednica upravo gospođa Benčić, i smatram ako su mogli raspravljati o Osijeku i požaru u Osijeku, koji je sigurno tragedija za ljude, onda trebaju raspravljati o stanju u kojem živi otprilike 100.000 ljudi. A mi smo provjerili kako žive stanovnici nekih novozagrebačkih naselja. Osjetimo kako ne, srušilo se na Jakuševcu, pa ja sam na trećem katu, kako ne osjetim čoveča. Što kažete na tu cijelu situaciju, kako je živjeti ovdje? Ne
nemam riječi, dosta smo nekako deverali, a dalje ja ne znam. Smrad Sahrelića, znam na što ciljate, je nešto vezano za tu ružu vjetrova koja ne puše svaki dan i svaki čas isto, nego se ona konstantno mijenja. Ima dana kad to zaista smrdi. Ali to su rijetki dani u godini, barem meni. Situacija je stvarno jako loša i vrijeme je krajnje da se nešto poduzme u pitanju toga. Smrdi li vam sada i više nego inače? Pa da, da. Ne kroz cijeli dan, ali u periodima vrlo i to kad vjetar puše. Kako je živjeti tu? Znači vi ne možete prozračiti stan prije spavanja što svi radimo jer vam samo ulazi onda ti neugodni mirisi. Istina, da, vrlo je neugodno i stvarno ne zna se koji period, ili ljetni ili zimski. Jako je loše. Dodajmo i kako je gradonačelnik najavio kako će se klizište sanirati kada bude gotova službena istraga o razlozima odrona. Lukaric, maturant koji je prije 15 godina tragično stradao od ruke svojih vršnjaka, nastavlja živjeti i to kroz sve one koji, promičući upravo suprotno, bivaju nagrađeni nagradom koja nosi njegovo ime. Ove godine to su Nina Dražin, učenica osnovne škole Jordanovac, i Dora Kurbiger iz škole za modu i dizajn, koje su se prošle godine posebno istaknule svojom borbom i djelovanjem protiv nasilja. Luka Ric, Nasilje nije hrabrost. Naziv je nagrade koja se već 14 godina dodjeljuje najistaknutim školarcima Lijepe naše, koji svojim radom i trudom doprinose boljem i tolerantnijem društvu. Ove godine to su Nina i Dora. Puno mi znači, pogotovo zato što sam puno toga napravila u školi i izvan škole za sport i za školu naravno. Imala sam humanitarne akcije, plakate, prezentacije, onda vježbe disanja kad ste pod stresom, da se vode vježbe prije, na primjer, ispita. I imala sam kao radionicu za upise u sport, to je atletiku kojom se ja bavim. Ja sam u školi pokretala i plakate i radila sam sa psihologicom i pedagogicom. I pošto sam učlanjena u dosta aktivnosti u školi, manekenstvo, i tako smo isto promicali ljudima u Zagrebu naše haljine i našu odjeću. Što smo radili mi učenici? I sve što su zaradili poslali su stradalima od potresa u Turskoj. Na njihovoj plemenitosti zahvalio im je i gradonačelnik Tomašević, te najavio. Mi ćemo sljedeće godine, možemo najaviti jedan sustavan program borbe protiv vršnjačkog nasilja u školama gradskim. Nešto više od detalja ćemo reći na jednoj posebnoj konferenciji za medije, ali doista smo izdvojili znatne resurse i prepoznali smo to kao jedan od ključnih problema gdje trebamo pojačati aktivnosti grada u svim gradskim školama. A stožerna institucija novog projekta, ističe gradonačelnik, bit će upravo centar Luka Ric. Centar Luka Ric na Arunu, tako da imamo i jednu lokaciju na istočnom dijelu grada i jednu na zapadnom dijelu grada, te ćemo otprilike udvostručiti broj zaposlenih u toj ustanovi kako bi mogli koordinirati ove nove programe koje pokrećemo sa drugim institucijama, o tome će biti nešto više riječi u sljedećim tjednima. Što će, nadamo se, doprinijeti smanjenju vršnjačkog nasilja. Ovogodišnje dobitnice imaju poruku kako za žrtve, tako i za zlostavljače. Definitivno nasilje nije hrabrost i da se prvo zapitaju kak je tim ljudima koje, na primjer, vrijeđaju ili psihički ili fizički, i da se malo uđu u njihovu kožu. Da se pokušavaju izraziti starima i da se to mora smanjiti i da ne budu pod velikim stresom jer se to sve zajedno smanjuje. Vijećnica Pučkog otvorenog učilišta u Velikoj Gorici bila je premala za sve one koji su željeli nazočiti predavanju Tanje Belobrajdić, Vukovarke i vukovarske braniteljice, ali i književnice i novinarke koja je tamo došla govoriti o braniteljima grada heroja. Jer Velikogoričani su branili Vukovar, neki od njih kao dragovoljci HOS-a. Neki su se iz pakla rata u Vukovaru vratili, no neki nisu. I baš zbog njih organizirano je ovo predavanje kako ne bi bili zaboravljeni.
sudionica Domovinskog rata i umirovljena časnica Hrvatske vojske Tanja Belobrajdić priprema novi roman o herojima Vukovara, a uoči tužne obljetnice pada Vukovara, sinoć je u Velikoj Gorici održala zanimljivo predavanje pod nazivom Nisu zaboravljeni, čuvari grada, gdje je s fotoprojekciju govorila o herojima obrane Vukovara. Glavni motiv je naravno sprječavanje zaborava na ljude koji su u obrani Vukovara dali ono najvrednije što su imali, a to su njihovi životi. Želja nam je da i njihovim vama, njihovim obiteljima, prijateljima pokažemo da mi na njih nismo zaboravili i da nismo zaboravili na žrtvu njihovih najmilijih, ali i na vašu žrtvu. Ipak, ne manje važni motivi su da se razbije jedna ružna paradigma u kojoj se guraju branitelji i da se razbije jedna ružna insinuacija koja kaže često da su u obranu domovine prvi krenuli avanturisti, ljudi koji nisu imali što izgubiti. Miroslav Blašković, Ilija Sađanin, Ivan Ivanik, Siniša Koh, Josip Zeljko, Tihomir Tomašić, Vjekoslav Jugec, Đorđe Bukvić. Samo su neki od hrvatskih branitelja, neki iz Velike Gorice ili okolice tog grada, a koji su branili Vukovar i u njemu ostali do kraja. A o njima, ali i brojnim drugim braniteljima, pisala je Tanja Belobrajdić, među ostalim i u svojim knjigama pod nazivom Crni kaput, Nisu zaboravljeni, Grad heroja i Žena moga muža. Ono što mene je najviše u stvari u tim pričama zanimalo, to je onaj emotivni dio koji su mi pružile u stvari majke, sestre, kćeri, sinovi, roditelji općenito i koji su opisali svoju tugu i bol. Zašto je to meni između ostalog važno? Važno mi je da 32 godine kasnije mi ponovo javnost senzibiliziramo sa tim ljudima. Nekako često se provlači nekakva gruba rečenica koja kaže da oni imaju mirovine, da oni su dobili stanove, a mnogi znamo, neću sad o neostvarenim pravima, ali mnogi znamo da bi svi od nas sve dali da vidimo svog najmilijeg živog, zdravog. Tanja Belobrajdić i sama braniteljica, odnosno dragovoljka Domovinskog rata, u Vukovaru ostala do samog kraja, a nakon pada iz okruženja izlazi sa suborcima u teškom i mučnom proboju. Ja neću puno o njoj govoriti. Reći ću ono što je možda ili najbolje opisao njen prijatelj koji ju jako dobro poznaje, naš akademik Ratko Cvetnić. Tanja Belobrajdić, vukovarska braniteljica, nagrađivana spisateljica i čuvarica najvrijednijeg vukovarskog sjećanja, onoga na poginule branitelje grada. Njezin prvijenac, roman Crni kaput, objavljen 2015. godine, dobitnik je nagrade Josip i Ivan Kozarac, te nagrade Društva hrvatskih književnika za najbolji prvijenac u 2015. Centar za vozila Hrvatske i HAK i ove godine od 20. do 25. studenoga provode preventivnu sigurnosnu akciju Dani tehničke ispravnosti vozila, tijekom koje vozači mogu u stanicama za tehnički pregled besplatno provjeriti stanje svojih vozila. Glavni cilj akcije je podizanje razine sigurnosti na cestama putem promicanja redovitog održavanja i tehničke ispravnosti vozila, upravo zbog kontinuiranog povećanja prosječne starosti vozila u Hrvatskoj. Pokazalo se naime da porastom starosti raste i broj utvrđenih tehničkih nedostataka na vozilima. Su na mjestu lica. Isuse, dobro, nema ništa. Zagreb je jutros nakratko bio okupan maglom. Pogledajmo kako izgledao maglom natopljen novozagrebački bundek. Thank you.
I još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će sve više rasti na oblaka, a na večer je moguća i koja kap kiše. Vjetar većinom slab. Temperatura zraka oko 12 Celzijevih stupnjeva, niža tijekom ostatka večeri i noći. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji veći dio dana biti povoljne. Većina meteoropata će se osjećati dobro i neće imati tegobe uzrokovane vremenom. Pogledajmo i kakav će nam biti petak. U Zagrebu umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom. Prema večeri prestanak kiše, a potom će se i razvedravati. Zapuhat će umjeren do jak sjeverozapadni i sjeverni vjetar u gorju s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 8, najviša dnevna oko 13 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom, mjestimice izraženijom i praćenom grmljavinom. Uz pad temperature u najvišem gorju očekuje se i susnježica i malo snijega. Prema kraju dana sa zapada prestanak oborine i postupno razvedravanje. Vjetrovito, umjeren do jak jugozapadni vjetar i jugo u okretanju na sjeverozapadni i sjeverni. Duž obale i buru, a bit će i olujnih udara, pogotovo na moru. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 10 na Jadranu, od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna između 10 i 15 na Jadranu, od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološki utjecaj će biti nepovoljan u cijeloj zemlji. Meteoropati mogu patiti od glavobolje, bolova na mjestima ranijih ozljeda, manjka energije i narušene koncentracije. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane vremenskim utjecajem. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat. Stoga i dalje ostanite uz program za 1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja.